Tada sam prvi put čuo to ime. Vitor. I osjećao sam da ga žandarm isgovara nekako naročito. Taj Vitor. Biju ga, a on uživa sladi. Ne znaš šta da radiš, kako da ga mučiš kad voli mučenje. 10 godina robije. Da, ali bit ću među drugovima. Ne seri matera komunjero. Teraš pacove na moju stranu. Drugovi, ima li među vama komunista? Ja sam slobodan radenik osuđen na 10 godina robije. Od suda za zaštitu. 10 kvrga samo. To ja odrobijam pola na kiti, a pola na trepavicama. Ja izlazim za 2 mjeseca i mene će proterati u Goricu, gdje će me fašistički vlasti streljati kao vojnog begunca. 2 mjeseca, dotle. Za nas nije važno šta se može pojedinca dogoditi. Treba misliti na sve. A najviše na one s punim gaćama. Nekada smo hrabro gladovali. A sad, iz straha ljudi halapljivo jedu. Jel ti fali žena? Isto kao i tebi. Dobra ti je Mara. Šta se reći? Kažem, dobra ti je Mara. I ja bi je još jedan put. Čupre! Aj!